5 toaleti na gradski od Pazarovo štipo stana bez vrati. Od Nokjeska tije su ukradeni i najvjerojatno ke završat vo nekoj od otkupnite punktovi za staro železo. Stanova zbor za metalni vrati koji bili izvadeni od ležištata i prefrleni preko ogradata. Baš mi iznenadува. A инако и порно се е случвало да нещо снема, да влезат преко рипа, преко жиците. Što kradат najmnogo? Pa železo. Železото е атрактивно и они го носят тамо. Как го продават, трябва тамо да се обърне много голямо внимание, как ще ги отнесат, например, да се инвентира това, да се знае što ги отнесат тамо и може да ги фанат много лесно. Kражbata i brojatno ukradeni vrati je iznenaduvanje zašto Štipski od Pazare ograden i osvetljen i važi za jedan od najbezbednite pazari vo regionot. Доле ние къде ще сме, да ти кажем искрено, е безбедно. Има камери, има това. Тамо не сме се до сега пожалили. Меѓутоа, Вајдел тук е по-слабо осигурен. Slučajot je prijaven vo policije i po kratcite se traga, a napravenata šteta se procenuva na okolo 25.000 denari. Od druga strana, dokoliko metalnite vrati završat vo otkupan punkt za železo, kratcite zanivke dobijat po 20 denari za kilogram koliko što se otkupuva kilogram železo. Po pretpostavka jedna vrata da teži 10 kg i za 5 vrati to se 50 kg železo. Po cena od 20 denari za kilogram, zaniv kratcite ke dobijat od 2000 denari. Ova je vtora golema šteta što nesovesni mu je napravio na Štipski isar otkako pred samo nekoliko denovi beše uništena ogradata na igrališteto vo Krteke, od kada isto taka beše ukradena metalnata vrata.